strona skinuti. Poglavlje Braća po oružju. Mjesec Gregorovog vojnog dopusta bližio se kraju. Ni o čem drugom nije mislio već o slobodi svoje zemlje, kako ga ne bi obuzeli loši osjećaji. Nekoliko dana prije povratka na bojište, novo postavljeni načelnik grada pozvao ga je na manji prijem. Tamo su se zatekli i predstavnici tiska i bilo je jasno da je Gregor najvažniji uzvanik. Zasjenio je mjesne političare, čak i popularnog direktora teatra koji se preobratio u političara. Kako je večer napredovala, Gregor je više pijan od drugih. Bio je više nego pripit kada mu se Simon Odak obratio. Šaljem te na novu bojišnicu. Što? Nećeš se vratiti gdje si prije bio. Potrebni su nam mladići na drugoj bojišnici. Ideš tamo za tjedan dana, dolje, na obali. Ma nemoj mi reći. Ti pokaži malo poštovanja. Tebi, sranje jedno. Ići ćeš tamo od kud su se rijetki živi vratili, ti, rokbojnik, rat nije igra. A što ti znaš o ratu, govno jedno? Sjediš ovdje u toj ispeglanoj uniformi, paradiraš okolo kao konj na seoskom nedjeljnom sajmu, piješ i ždereš na naš račun kao što si to i uvijek činio. Ajde odjebi, boli me ona stvar za tebe. Glumiš mi tu najvećeg domoljuba, a svi znamo da ti je mater srpsko kopile. Simon ga uhvati za revere, a nekoliko se muškaraca diže na noge. Gregor progovori. Glumiš tu najvećeg domoljuba, a svi znamo da ti je mater srpsko kopile. Izvedite ga van, previše je popio, reče čovjek čije ime Gregor zaboravio. Izbaciše ga van, još jednom nađe se na ulici zahvaljujući čudnovatoj moći Simona Odaka. Pijan i duboko povrijeđen donese krajnje demonsku odluku, ali potpuno trijezan provede ju u stvarnost. U garaži je pronašao skrivenu, nekoliko desetljeća staru očevu pušku, očistio ju, napunio streljivom, odvezo se van grada i isprobao ju. Tri je dana uzastopce sjedio ispred njene kuće, a kada se trećeg dana pojavila u kasno poslije podne, nezamjetno ju je pratio do putničke agencije. Žena je bila visoka, suhonjava, još uspravnih leđa i sigurnog koraka. Kada je ušla, samo je nekolicina ljudi čekala ispred nje, on prijeđe ulicu i popne se na susjednu zgradu. Penjao se do vrha čeličnim stepenicama, zatim je otvorio čelični poklopac i našao se na vrhu zgrade. Legao je po trbuške i gledao ulicu kroz nišan. Iz te perspektive svijet je izgledao drukčije. Izgledao je kao da mu je na dlanu. Ruka mu bijaše sigurna i precizna. Ona pade na tlo, kao dugo, tanko drvo koje bijaše posječeno na brzinu motornom pilom. On siđe, uze lokot i zaključa čelična vrata koja su vodila na terasu. Tada baci ključ u kanalizacijski otvor bez ikakvog straha, bez inhibicije, izađe iz zgrade sa puškom na leđima. Na ulici je bilo mnogo uniformiranih muškaraca sa puškama o ramenu, nije on bio jedini. Tek sada je bio slobodan ići gdje god ga zemlja zvala, gdje god mu Simon Odak odredio. Hod mu je bio ubrzan, nije se okrenuo niti jednom. Uskoro je začuo zvuk sirena. Nije bilo puno prometa u ovo doba dana. Sve što je sada željeo čuti bio je pjev ptica, ali njihov pjev nadjačao je zvuk sirena i preglasna glazba iz automobila koji je prolazio pokraj njega. Istim je korakom došao do crkve. Fratar Marag nalazio se u vrtu. Kada ga je spazio, mahnuo mu je rukom. Gregor upita. Što ćete učiniti s ovom hrpom suhog lišća i granja? Zapalit ću. Možete li zapaliti i pušku? Neće potpuno izgorjeti, ali mogu. Možemo ju zapaliti. Što izgori, izgori, a ostatak možemo zakopati u groblju. Gregor uze grablje i stade prikupljati suho lišće, grančice i drvo. Zatim zapali vatru i kada je plamen bio veliki stabilan, uze pušku i baci u vatru.
Obojica sjedoše na zdić obraso mahovinom i gledaše u vatru. Nije bilo nikoga tko bi ih vidio, ni jednog svjedoka da posvjedoči što je gorjelo u vatri. Gregor je šaputao uho fratru dok je on samo kimao glavom ne izgovorivši niti jednu riječ. Dim se dizao visoko, digao se više od vitkih čempresa koji su stoljećima ojivičavali crkveno zemljište. Čempresi su bili nijemi svjedoci, gušili su se u dimu koji je istovremeno čuvao tajnu i bio svjedok dijela spaljivanja puške. Tog istog dana Gregor Truba spakovao je svoj vojnički ruksak i otišao na istu bojišnicu s koje je i došao. Nije čekao da mu Simon Odak da naređenje gdje ići. Išao je tamo gdje ga je srce vodilo, gdje su bili njegovi suborci, njegova braća po oružju. Te noći Hugo mu dođe u snove i ne reče ništa. Samo ga je nijemo gledao i lio svoje dječje suze. Suze pune gorčine koje nije mogao zaustaviti, te suze probudiše Gregora, a on opsova i poteže za flašom. Pusti me na miru, Hugo, pusti me, brate, reče rastrojen. Kad je Gregor otišao, fratar Marag uze pretraživati pepeo. Kundak puške potpuno izgorio, dok ostali dijelovi nisu. I bilo je čak i malom djetetu jasno da su to dijelovi puške. Pričekao je neko vrijeme, a kada su se metalni dijelovi ohladili, on ih pokupi i zamota ih u staru deku koju je donio iz spavaonice, zatim sve poveza podugačkim komadom špage i uputi se s tim na crkvenu grob. Kada je pokrio zemljom i lišćem rupu u koju je zakopao ostatke puške, okrenuo se oko sebe, ne bi li se još jednom uvjerio kako nitko osim čempresa nije posvjedočio ovom činu. Oči mu susretoše blagi pogled njegovog nadređenog fratra Dondija. Fratar Dondi ne izgovori niti riječ, već stajaše strpljivo čekajući da mu fratar Marag ispriča priču. Što je on to zakopao na crkvenom groblju? Oče Dondi, molim vas, za ime Boga, molim vas, nemojte nam stajati na putu. Čijem to putu? Mi sada radimo povijest. Ova naša je crkva predugo krvarila. Naš je narod krvario i vapio tijekom duge povijesti. Ovo je naša prilika da budemo ponovo svoji na svome. Aha, hoćemo li mi to biti ono što si ti predvidio da budemo? Kako ćeš ti kad te Bog pozove na istinu opravdati svoje namjere i djela? Ovo što si upravo učinio je kriminal u sprezi sa palim duhovima. Daješ li njima svoju snagu? Oče Dondi, ja samo pomažem našim ljudima i mom stadu da se vrate svojim korijenima, da iskorijene đavola koji se utjelovio u komunističkoj partiji u agresoru. Oni su podjarmljivali, tiranizirali ovaj narod desetljećima, ako ne i stoljećima. Oni koji se pojavljuju kao lažni učitelji i proroci, instrumenti su tame. A oni koji optužuju moraju kritizirati kako bi se bolje osjećali zbog vlastitih nedjela. Ti dobro i dugo razmisli o ovom savjetu. Od sada nadalje čini sve što je u tvojoj moći da tvoja buduća djela vode kao uskrsnuću i životu tvoje vlastite duše. Reče fratar Dondi, ostavivši fratra Maraga na groblju pokrivenog sumrakom. Sa teškim sivim oblacima, dugačkim sjenama čempresa i sivim turobnim spomenicima. Noć pade na crkvu, na čemprese i na groblje lagano kao što pada svako večer u tom naoko mirnom okruženju. Nakon ovog događaja, par dana kasnije, fratar Dondi ode na gradsko groblje, dio koje je pripadao srpskim pravoslavnim vjernicima, gdje je bila sahranjena žena uglednog doktora Odaka i kćerka njegovog dugogodišnjeg prijatelja Milovana Tesle. Pročitao u novinama da ju je nepoznati snajperista dok je prelazila ulicu usmrtio jednim metkom. Nakon što je to pročitao, kleknuo je ispred oltara i neprekidno molio. Zlo ne poznaje nacionalnost.